Počelo je 2013. s antićiriličnom kampanjom u Vukovaru. Kulminiralo je prošle godine, kada je izmjenama gradskog statuta ćirilica u tome gradu zabranjena. Ne da je korak unazad, nego je dva koraka unazad, s obzirom da je suprotna zakonu. Prava koja smo imali iz statuta 2009. su neka ukinuta, tako da stečena prava su nam sad umanjena ovom odlukom. Bilo je prošle godine još niz događaja, navodi SNV. Svastika na nogometnom stadionu. Deseci nacionalističkih grafita. Prosvjed veterana koji se umalo pretvorio u državni udar. Vi ste hrvatska policija. Odkažite poslušnost vašima koji su vam dali zapovjed da se pusti krv na trgu Svetog Marka. Za SNV nema dvojbe. Zavladala je nacionalistička antimanjinska atmosfera. Pristojne ljude se napada, a pravna država se uništava. SNV je zabilježio poraz govora mržnje i etnički motiviranog nasilja. U 2014. godini zabilježili su 82, a prošle godine 189 takvih slučajeva. MUP je 2014. evidentirao 8 zločina iz etničke mržnje, od toga 3 prema Srbima. Prošle godine dvostruko više slučajeva, 16. Od toga su u 14 slučajeva žrtve bili Srbi. Svemu tome doprinjela je kampanja za predsjedničke i parlamentarne izbore koji su održani prošle godine. Nacionalizam, smatra Pupovac, raspiruju političke stranke koje su napustile svoju demokršćansku orijentaciju. Na pitanje novinara imenovao ih je HDZ. I usmjeravaju se prema izrazito nacionalističkom političkom djelovanju i savezu političkom sa onima koji ne samo da su nacionalisti, nego zapravo zastupaju pronacističke stavove. U našim okolnostima proustaške. Mislim da s time ne treba kontaminirati hrvatsku javnost i hrvatske građane sa nekakvom paranojom straha ili ne znam nija čega. Mislim da niko u Hrvatskoj nije ugrožen, pa tako ni gospodin Pupovac. A ako je, nek ode tamo gdje neće biti ugrožen. Pupovac mu je na ovo odgovorio priopćenjem. Gospodin Brkić, nezavisno od toga gdje će biti, u vladi ili negdje drugdje, naći će se dogodine sasvim izvesno u biltenu Srpskog nacionalnog veća. Što se sigurnijeg mjesta tiče, niti sam ga tražio, niti ću ga tražiti, ni zbog sebe, ni zbog onih koje zastupam. Ovo je i moja zemlja, kao i zemlja onih koje predstavljam. Bilten u kojem dokumentiraju poraz govora mržnje i nasilja prema Srbima u Hrvatskoj, SNV će predati premijeru Tihomiru Oreškoviću, a uskoro će ga predstaviti i u Europskom parlamentu. Martina Kiseljak, Al Jazeera, Zagreb.